Imate između 18 i 30 godina i želite učiti i otkrivati nove spoznaje o različitim kulturama. To je odnedavno moguće iz sigurnosti vlastitog doma. Naime, Erasmus Plus nudi program virtualnih razmjena koji je danas predstavljen u središnjoj pulskoj knjižnici. Virtualne razmjene dio su Erasmus Plus programa koji omogućuje lako dostupno interkulturalno učenje mladima koji žive u Europi i na području Južnog Mediterana. Razmjene se odvijaju na engleskom, francuskom ili arapskom jeziku. U praksi to izgleda tako da se uključujete na online platformu recimo jednom tjedno i razgovarate sa sudionicima iz drugih zemalja o određenoj temi koja je obično jedna onako široka tema koja je svima poznata i variraju od ravnopravnosti žena recimo do razlika u kuhinji. Najkraći ciklusi traju 2 tjedna, a najduži 2 mjeseca. Sama razmjena, odnosno razgovor, obično traje 2 sata tjedno, a dobivaju se i domaće zadaće. Razmjena je besplatna, privatnost je osigurana, a evo kakva su dosadašnja iskustva. U startu ima jako puno pitanja jer je neobičan način učenja zapravo neformalnog, ali su pozitivna. I na kraju, znači kad završite virtualnu razmjenu dobijete nešto što se zove značka, a u sistemu europskog neformalnog obrazovanja je to kao potvrda da si sudjelovao i recimo teoretski bi trebala pomoći pri zapošljavanju, kao potvrda nekog dodatnog iskustva osim školovanja. Svi zainteresirani mogu se prijaviti putem internetske stranice europa.eu ili zatražiti više informacija u Udruzi za mlade Lotina kutija.